Mi smo glazbeni sastav Flamor, što je skraćeno od Flamenco Oriental. Danas mi nismo u punom sastavu, samo smo mlada dama i ja. Jer smo internacionalni bend, ali nadam se ako prođemo dalje da ćemo možda doći svi i da vidite kako zvuči cijeli bend. Dugo već nastupate zajedno, grupa dugo postoji ili? Pa ne, ja sam u biti u ožujku ove godine otkrila da mogu pjevati flamenko i onda sam se upoznala sa Goranom i još sa jednim kolegom i onda smo osnovali sastav. A nikad prije niste pjevali, ne, jeste negdje? Ne. U biti me prijatelji zezaju da ne znam pjevati i drže transparente da ma što nemojte. Prije prestanem. Da, pa, nam ajmo čuti, su prijatelji u pravu ili nisu? Ne znam ništa i jedini način na koji ja u biti vježbam taj flamenko je što gledam na internetu snimke, znači način izvođenja, odnosno pjevanja. Caminando, caminando, caminando hacia ella, he buscado la Ramona para entre las tierras. Ole! Je li voliš jest kastanjeto? Voliš. Bravo! Hvala. Hvala. Ti ne da pjevaš, nego je ovo toliko teško i zahtjevno, to stvarno rijetko ko može na ovakav način donijeti kod ti. Sjajna Hvala, si. Hvala, Nina. Sjajna si, bravo. Bravo, Nina. Stvarno savršeno pjevano, ali bravo i Gorane. Ja, Goran. Odlična pratnja, vrhunski. Nema razlike. Sjajno. Odlično. Nadamo se da će poslije biti malo i kastanjeta i toga. Hoće? Hoće, ako treba, budemo mi svašta. treba. Veselimo se vašem nastupu u sljedećim fazama ovogodišnjeg Super Talenta. Hvala lijepo. Hvala. Da. Bravo. Biće ovo super, ej, opet. Super. Zagreb će sve dići. Super. Bra. Ne mogu vjerovati da ovo nije nikad prije pjevala. Malo je čudno. Pa, baš je drugačije. Odlično je malo. Pa šta, nikad sreo curu na cesti koja vidiš da sluša flamenko. Pa, ne, ja sam u Zoološkom vrtu poznao flamingo. E, njega još nisam vidio. E, ovaj, ovak ti stoji. I crnč. Skuđu, skuđu. Bog, di si, tu sam, ok, ima. Flamenko.